ponosom mogu reći u ime organizacijskog odbora da je akcija uspjela. Trenutno na Mostarskom jezeru nalazi se 90 ronijaca iz 20 gradova. Neki nam kolege nisu uspjeli doći zbog aktivnosti u Hrvatskoj. Ovih dana se jako događa puno ekoloških akcija. Ono što nas veseli da imamo ovog trenutka 20 ronilačkih klubova iz 4 države iz okruženja. Akcija sama hvale vrijedna, 90 ronioca će danas očistiti ovaj dio Mostarskog jezera. Ja osobno kao član ronilačkog kluba već niz godina sam jedva dočekao i da mogu biti dio ove priče. Podržali smo ovo kao grad Mostar, nastavit ćemo dalje. Evo čuli ste, ovo je 3. godina za redom da se radi ovakva akcija ozbiljnije ovdje na Mostarskom jezeru, a grad Mostar u svojim planovima razvojnim i ostalom ovaj lokalitet je prepoznao kao nekakvu buduću plažu, odnosno jedan sportsko-rekreacijski centar u gradu Mostaru.